Konačni prijedlog Zakona o izvršenju kazne zatvora, drugo čitanje, P.Z. br. 11. Predlagatelj je Vlada RH na temelju čl. 85. Ustava RH i čl. 172., a u svezi s čl. 190. Poslovnika HS-a. Prigodom rasprave o ovoj točci dnevnog reda primjenjuju se odredbe Poslovnika koje se odnose na drugo čitanje zakona. Amandmani se mogu podnijeti do kraja rasprave. Raspravu su proveli Odbor za zakonodavstvo, Odbor za pravosuđe. Amandmane je podnio Odbor za zakonodavstvo. Želi li predstavnik predlagatelja dati dodatno obrazloženje? Uvaženi državni tajnik Josip Salapić, izvolite. Hvala lijepo uvaženi potpredsjedniče Hrvatskoga sabora, poštovane zastupnice i zastupnici. Pred nama je Konačni prijedlog Zakona o izvršavanju kazne zatvora. Konačnim prijedlogom Zakona o izvršavanju kazne zatvora u odnosu na važeći Zakon o izvršavanju kazne zatvora propisujemo brojne novine kroz sljedeća poboljšanja zakona. Ubrzavamo postupak upućivanja na izdržavanje kazne zatvora. Ubrzava se postupak upućivanja osuđenika na izdržavanje kazne zatvora na način da je propisan rok bez odgode, a najduže u roku od 3 radna dana prvostupanjskom sudu za dostavu presude i ostale dokumentacije od dana pravomoćnosti i izvršnosti presude sucu izvršenja. Prema važećem zakonu radi se o roku bez odgode odnosno roku od 3 dana. Dakle, daje se rok da u roku od 3 dana se treba donijeti rješenje o upućivanju na izdržavanje kazne zatvora. Nadalje, omogućavamo smještanje istražnih zatvorenika i kažnjenika u kaznionice u boljim uvjetima. Poboljšavamo uvjete izvršavanja kazne zatvora i istražnog zatvora na način da je prijedlogom zakona omogućeno smještanje istražnih zatvorenika u kaznionicu zatvorene uvjete, a prema važećem zakonu istražni zatvorenici izvršavaju istražni zatvor isključivo u zatvorima. Omogućeno je smještanje kažnjenika osoba koje su osuđene na kaznu zatvora u prekršajnom postupku kaznionice sa blažim uvjetima. Iznimno, moguće je zajednički smještaj različitih kategorija zatvorenika što do sada nije bilo moguće. Poboljšavamo uvjete za ostvarivanje prava zatvorenika na zdravstvenu zaštitu. To je posebno i važno za naglasiti. Konačnim prijedlogom zakona nužno usklađujemo odredbe Zakona o zdravstvenoj zaštiti u dijelu koji se odnosi na zdravstvenu zaštitu zatvorenika u zatvorskom sustavu Ministarstva pravosuđa i uprave na način da je postojanje i djelovanje Zatvorske bolnice u Zagrebu utvrđeno na način da je ista u smislu izvršavanja kazne zatvora kaznionica sa statusom zdravstvene ustanove. Također povezujemo zatvorski sustav sa sustavom CEZIH, Centralnim zdravstvenim informacijskim sustavom RH nakon ispunjavanja određenih uvjeta, čime bi se primjerice liječnici u Zatvorskoj bolnici u Zagrebu i odjelima zdravstvene zaštite zatvorenika u kaznionicama i zatvorima imali pristup navedenoj informatičkoj platformi, što bi omogućavalo da samostalno izravno izdaju uputnice i recepte za zatvorenike, čime bi se znatno ubrzalo i olakšalo pružanje zdravstvene zaštite zatvorenicima u okviru zatvorskog sustava te na određeni način rasteretio sustav javnog zdravstva RH. Također povećavamo materijalna prava službenika u vidu otpremnina, poboljšanje materijalnih prava službenika, ovlaštenih službenih osoba osiguravanjem većih otpremnina s obzirom na dužinu efektivnog radnog staža 10, 20 i više od 20 godina u zatvorskom sustavu te povišenom jednokratnom novčanom pomoći uzdržavanim članovima obitelji ovlaštene službene osobe sa 6 na 12 zadnjih plaća ovlaštene službene osobe ukoliko ovlaštena službena osoba izgubi život u obavljanju službe ili povodom obavljanja službe u zatvorskom sustavu RH. Također, uvodimo nove tehnologije u zatvorski sustav, korištenje novih tehnologija u zatvorskom sustavu, primjerice audio-video posjete zatvorenika, online izobrazba, audio-video konferencije zatvorenika sa državnim i javnim tijelima radi potreba postupaka koji se vodi pred tim javnim tijelima, čime poboljšavamo uvjete izdržavanja kazne zatvora. Također, uvodimo elektroničku komunikaciju u zatvorski sustav. Posebna važnost pridaje se zaštiti prava žrtava kaznenih djela i prekršaja odnosno njenoj obitelji na način da se prijedlogom zakona pruža pravna osnova mogućnost da se žrtvu određenih kaznenih djela i prekršaja odnosno na njeno traženje obavještava o svakom samostalnom izlasku zatvorenika iz kaznionice odnosno zatvora ili o bijegu zatvorenika iz kaznionice odnosno zatvora, o čemu bi se žrtvu obavještavala Služba za podršku žrtvama i svjedocima Uprave za kazneno pravo Ministarstva pravosuđa i uprave. Također, konačnim prijedlogom zakona pruža se pravna osnova za donošenje pravilnika o uvjetnom otpustu pod elektroničkim nadzorom kao novog podzakonskog akta, a donosi ga ministar pravosuđa u roku od 6 mjeseci od dana stupanja na snagu
snagu prijedloga zakona. Što se tiče prava djeteta, konačnim prijedlogom zakona uvodimo računa i o pravima djeteta na način da je predviđena mogućnost da dijete rođeno u zatvorskom sustavu ostane uz majku na majčin zahtjev i ukoliko centar za socijalnu skrb procijeni da je to u najboljem interesu djeteta do navršene 3. godine života djeteta ili iznimno do kraja kazne ako preostala kazna nije dulja od 6 mjeseci, a prema važećem zakonu dijete može ostati uz majku do navršene 3. godine života. Što se tiče postupanja u izvanrednim okolnostima koje smo nažalost imali u ovom zadnjem potresu u Sisku, Glini i Petrinji, okolnosti koje su nastale uslijed epidemije Covida-19 i jakog potresa u Zagrebu ukazale su potrebu propisivanja posebnih ovlasti ministru pravosuđa i uprave da u izuzetnim slučajevima kao što su izvanredne okolnosti katastrofe i epidemije većih razmjera poduzimamo mjere aktivnosti u odnosu na mjere organizacije, promjene mjesta i načina izvršavanja kazne zatvora, mjere mobilizacije, organizacije rasporeda rada i radnog vremena, promjene mjesta i uvjete rada u pojedinim kaznionicama odnosno zatvorima dok te okolnosti traju sa ciljem što uspješnije prilagodbe procesa rada i postupanja kaznionica odnosno zatvora radi zaštite zdravlja i života svih osoba u kaznionicama, zatvorima te osiguranje kontinuiteta njihova rada i postupanje izvršavanja kazne zatvora. Također proširili smo razloge za prekid izdržavanja kazne zatvora. Riješili smo određene mogućnosti kada zatvorenici mogu istupiti u sredstvima javnog priopćavanja, dakle omogućava se da tijekom izdržavanja kazne zatvora zatvorenik istupi u sredstvima javnog priopćavanja o čemu odlučuje središnji ured na temelju obrazložene molbe i uz prethodno mišljenje upravitelja ako istupanje zatvorenika se može odgoditi ili uskratiti iz sigurnosnih razloga i organizacijskih razloga radi zaštite prava žrtve te ukoliko bi isto bilo protivno svrsi kažnjavanja. Također uređujemo pitanja psihološke pomoći službenicima zatvorskoga sustava, državnim službenicima i namještenicima zatvorskog sustava omogućava se psihološka pomoć ukoliko su u obavljanju poslova neposredno sudjelovali u traumatskom događaju ili u drugoj višestresnoj i kriznoj situaciji kao što smo imali u nedavnom potresu. Dakle, poštovane zastupnice i zastupnici, predlažemo da se Konačni prijedlog Zakona o izvršavanju kazne zatvora u Hrvatskom saboru prihvati. Hvala.